Brojne delegacije položile su vijence i zapalili svijeće za poginule ratnike podno spomenika na Topani. Uz obitelj poginulih hrvatskih vitezova počast su odali izaslanici vlade, predsjednika Republike, ministarstva hrvatskih branitelja, hrvatske vojske, gradonačelnik Imotskog, načelnici svih imotskih općina, koordinacija borbenih postrojbi Splita i Splitsko-dalmatinske županije, HOS, udruge proistekle iz Domovinskog rata, te na koncu čelništvo brigade Slavljenice, čiji je ratni put s njima na jugu domovine ispisivao i umirovljeni general bojnik Damir Krstičević. Znamo da je doprinos 115. imotske brigade velik u deblokadi Dubrovnika i kasnije u svim operacijama oslobađanja južnog bojišta. 115. imotska brigada je ponosna brigada i bila je vrhunska brigada. Još jedna ogromna zahvalnost na svem onome što su hrabri Imoćani napravili u Domovinskom ratu. Najveće poštovanje su naši poginuli prijatelji, mir i slobodu koju danas uživamo, dugujemo njima, i naša odgovornost je upravo čuvati uspomenu na njih, na njihova djela, ne dopustiti da se to nikad ne zaboravi. Budimo ponosni i još jednom hvala 115. brigadi na svemu što su napravili u Domovinskom ratu. Više od 4000 Imoćana stalo je 90. godina na branik domovine, baš kao i današnji gradonačelnik grada pod Modrog i Crvenog jezera. Ja bih iskoristio priliku da prvo čestitam obljetnicu osnutka 115. brigade, čestita svim njihovim pripadnicima. Naravno da njihov doprinos je iznimno velik i ja i na tome zahvaljujem i kao gradonačelnik i kao suborac. I naravno da sve ono što su doprinijeli, a sami broj govori o njihovom angažmanu, odnosno svi naši sugrađana, to je više od 4000 boraca koji su prošli kroz tu postrojbu. Možemo govoriti i druge postrojbe i iskoristiti priliku danas da kažem da su Imoćani uistinu dali jedan veliki doprinos, ne samo odazivom kroz jednu postrojbu, nego niz postrojba, a ovo je danas prigoda, evo, da se prisjetimo svi oni koji su poginuli, koji su časno položili svoj život za ovu današnju domovinu koju živimo, koju smo, evo, koju uređujemo, koju izgrađujemo, naravno njima na slavu i na hvalu. Čast, ponost, sreća osjećala se ovog dana u srcima svakog pripadnika Imotske brigade. Današnji dan, kako naši ljudi kažu, meni je srce ko bukara. Ne da sam ponosan, nek sam izrazito ponosan, jer prošlo je 30 godina od dana kad smo mi krenuli u rat, kad smo svoje živote i svoju mladost dali ovoj, rekli ovoj državi, izvoli, mi smo tu. I kad vidim danas sve te svoje kolege, sve te svoje suborce, moram biti ponosan. Moram biti ponosan jer ipak nakon stoljeća i stoljeća, nakon ratova i ratova, mi smo ta generacija koja je uspjela ostvariti taj životni san svih Hrvata da imamo svoju državu. I to je dovoljno da čovjek bude preponosan. Čestitku Slavljenicima osobno je uručio i dožupan Splitsko-dalmatinske županije. Sada smo na obljetnici 115. Imotske brigade, legendarne brigade koja je dala veliki obol u Domovinskom ratu, iznikla je iz najhrvatskijeg grada na svijetu, to je Imotski. Dugu povijest Imoćani se borili za svoju domovinu. Evo, ovako malen grad je dao dvije velike postrojbe, to je 3. Imotsku vojnu i 115. brigadu. Danas se sjećamo naših mrtvih, umrlih, ranjenima, pokušavamo pomoći, a sve na slavu našoj domovini, jer rekao sam već, Imoćani su kroz cijelu svoju povijest bili prvi na braniku, a evo i na nama je i na novim generacijama da svjedočimo o legendarnoj žrtvi imotskih sinova za našu domovinu i da naravno pokušavamo organizirati bolji život stanovnicima Imotske krajine. Bila je ovo idealna prigoda za 738. milenijsku fotografiju Šime Strikomana, a zbila se na Imotskom stadionu. U crkvi Svetog Franje služena je sveta misa za poginule i umrle ratne pripadnike 115. brigade Hrvatske vojske, kroz koju je tijekom Domovinskog rata prošlo gotovo 3900 pripadnika. Cijene gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, obitelji poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih vitezova, lijep pozdrav, poštovanje. Mi smo u 240. emisiji na prvoj crti obrane jedine domovine Hrvatske. Večeras ćemo pričati o Imotskoj 115. brigadi. Prije par dana, 29. srpnja, Imoćani su na jedan dostojanstven način proslavili ovaj jubilej svojih vitezova, svojih sokolova. S nama u društvu je večeras Ivan Blažić,
umirovljeni satnik pobjedničke Hrvatske vojske. Gospodine Blažić, satniče, dobrovečer, poštovanje, hvala na dolasku u našem studiju. Evo, u ime cijele ekipe Televizije Jadrana želimo vam dobrodošlicu, ugodno se, evo, smjestite, uživajte, pola sata je pred nama, jasno, i čestitam još jedan put 30. obljetnicu. Hvala, hvala lijepa. Ajmo mi, satniče, odmah na posao. 30. obljetnica, hvala dragom Bogu, sa malo, recimo tako, redizajniranim ovim mjerama. Prošle godine, nažalost, u uskom krugu ste vi to obilježili, čak ni moja malenkost nije mogla na Topanu, što mi je iznimno žao, no emisiju smo odradili, zahvaljujući našem i Mariju Diviću, kojega ovim putem pozdravimo, čovjek za sve, zaista cijelog sebe daje. Evo, pripremljeno nam je dosta tih materijala, podataka, slika. Ova proslava zaista na jedan dostojanstven način je održana. Da, ona je održana je dostojanstveno i uz strogo pridržavanje epidemioloških mjera, onda tu je strikoman taj tu sli, ovaj, milenijsku fotografiju. Milenijsku fotografiju. Bilo je uzvanika ispred predsjednika države, ispred premijera vlade i ministra obrane, ministra hrvatskih branitelja, župana i ostalih uzvanika, načelnik grada Imotskoga i načelnici, gradonačelnik grada Imotskoga i načelnici svih imotske općine. Da. Jedan čovjek posebno zaslužuje da ga spomenu, to je vaš ratni zapovjednik koji gotovo redovito dolazi, naš general bojnik Damir Krstičević. Da, Damir Krstičević je izuzetan ovaj vojskovođa koji je jedan ogroman pečat recimo dao recimo u ustrojavanju same brigade. I a što reći, on je ujedno je i ministar, to ste onaj bivši, jel tako? Da. Krstičević redovito dolazi kad god ima vremena na proslavu u obljetnice brigade. Da, sve je završeno, mislim, stavljam fra Zoran Kutleša, čovjek čiji je brat, vaš suborac, poginuo za domovinu Hrvatsku, uvijek u nadahnutom propovjedi. Da, on nadahnute ima propovjedi i misno slavlje, kao što ste vidjeli, bilo je veličanstveno i dostojanstveno. Da, ajmo mi na one 90. godine. Kad ste se vi, Ivane, uključili u obranu Hrvatske? Vi živite, rođeni se 54. ovdje u Splitu, ali živite u, ako se ne varam, Hršćevanima, općina Podbablje. Da, u Hršćevana, znači ja sam, živim u općini Podbablje. Došao sam večeras na vaš poziv da dam intervju za emisiju na prvoj crti. Da, rekoh, općina Podbablje, a sve je krenulo tu negdje iz vaše općine, tu u susjedstvu sa Kamen Mosta, na onoj čuvenoj bivšoj vojarni, tu su Imoćani okupljali. Tako je. Imoćani su se okupljali u vojarni i tu se vršila raspodjela oružja koje se imalo u samom početku, toga nije bilo baš dostatno i obučavalo se te buduće bojovnike. Da, Ivane, više od 4000 Imoćana, taj podatak je svakako znakovit, je bilo gotovo u svim postrojbama u Domovinskom ratu. Kroz vašu postrojbu je nešto malo manje prošlo, 3900 i nešto, ali nažalost više od 200 Imoćana je dalo život na oltar domovine. Zaista jedna brojka koja, brojke koje opominju. Tako je. U, u, u,
preko 200 Imoćana, znači u svim postrojima Hrvatske vojske je dalo živote, znači od Iloka do Vukova, do ovog Dubrovnika. Da, u vašoj postrojbi 10 je poginulo. Da, ajmo i preko 200 je bilo ranjeni i onda oboljeli i tako dalje. 400 je pripadnika 115. brigade preminulo. Nažalost. Kad ste vi, Ivane, došli u postrojbu u 115. brigade? Znači, sam je osnutkom te brigade 29.7. Znači, kada je na poziv oca domovine Franje Tuđmana, kada je trebalo stati na branik domovine, svi su Imoćani, ajmo reći, jedna velika većina ratno sposobni je bila, odazvala se na poziv i došla je u tu postrojbu, u brigadu i tako dalje. Da, što ste vi prvo radili kad ste došli u 115. brigadu, kakvi su bili ti vaši početci, dani? U početcima, pošto sam ja bio u sastavu prve bojne 115. brigade, bio sam zapovjednik pratećeg boda, u kojemu je u sastavu bilo 5 desetina, znači tu su bili minobacači 60 mm, 82 mm, puškostrojnice, ručni bacači, netrzanje topovi. Po inačici NATO, ovo po inačici istočnoj je to bilo tada ustrojeno. Da, vi ste topnik bili prije po... Ja sam bio u pješaštvu. Pješaštvu, znači tada sam bio sve do 92. godine poslije odlaska Cvitanušića i kada je došao Damir Krstičević, onda je Damir Krstičević preuzeo brigadu i onda je nudio meni da budem operativac u brigadi. I ja nisam pristao, meni je to nekako biti operativac, bilo ono, više sam volio biti na terenu sa ljudima. Na prvoj crti. Na prvoj crti, tako je. I onda sam odlučio ići u topništvo. To me uvijek inspiriralo i želio sam to okušati se u njemu. Cijeli ratni put 115. brigada Ivane je ispisala na samom jugu domovine. Kakvi su bili vaši ti početci, taj dolazak, Dubrovnik gotovo pa okupiran, Srbi napadaju iz nekoliko smjerova, vrlo jedna teška, složena situacija, Franjo Tuđman imenuje Janka Bobetka, svog generala, prvog suradnika za zapovjednika Juga, zaista jedno kaotično, teško stanje, gine se, stradava se svakodnevno. Tako je. Doživio sam to vrlo, vrlo emotivno, kao i većina ljudi. Nekako se u čovjeku javlja jedan gnjev, recimo, kad ti međunarodna zajednica brani da se možeš naoružat, ti nemaš naoružanja, ideš srcem. I ljudi su jednostavno išli, ajmo reći, u neku neizvjesnost u ovom smislu kako će to se sve završiti, ali izgleda da je puno odigralo to srce i velika želja za slobodom i da se konačno oslobodimo okupatora. Da, dole ste bili u društvu prijatelja iz 1. brigade Tigrova, pa 4. Pauci, 114. brigada, 9. bojna Hosa, sve eminentnija do eminentnije postrojbe. Kakvi su bili ti dani? Šta vam se posebno urezalo u sjećanje? Ti dani su bili sama spoznaja da su te postrojbe blizu vas ulijevalo je sigurnost.
sigurnost i tada smo sasvim drugačije poimali to i sam taj rat i tako dalje i lakše se išlo u fajtanje. Vi ste, Ivane, ostali do kraja domovinskog rata, do svih ratnih djelovanja u sastavu 115. brigade? Da, do samog kraja sam bio u sastavu 115. brigade, s tim da sam kad sam došao u topništvo, znači krajem 92. Znači bio sam tamo na minobacačima 120 mm i onda dolaskom Katića, tog zadnjeg zapovjednika, od njih moguće 8, bilo ih 8 zapovjednika u brigadi, do kraja rata sam obnašao dužnost načelnika topništva. Što znači, kakva je uloga, Ivane Satniče, kakva je uloga načelnika topništva? To je... Koliko imate ljudi podređenih, koliko imate posada, kako je to izgledalo na terenu? Načelnik topništva, to je stožerni autoritet. Znači, brigada je ustrojena tako što je ona se sastavila o zapovjedništvo brigade, to je bio zapovjednik brigade, načelnik logistike, načelnik stožera i PD-ovac i sisovac. I ja sam bio podređen načelniku stožera brigade. I druga stvar, recimo, što je zapovjednik brigade je meni davao malo veće ovlasti on je od mene tražio i one stvari koje se tiču same neposrednog zapovjedanja u postrojbe. Da, je li vama, Ivane, osobno netko stradao u ratu? Da, stradao mi je jedan rođak, dva u stvari bliža rođaka su mi stradala. Ne stradala, nego poginula. Da, sad ne treba ni pitati kakav je osjećaj izgubiti prijatelja, suborca, brata, rođaka na terenu, vašeg kolegu iz druge postrojbe. To su zaista traumatične situacije, stresne situacije. Što reći, evo, na primjer, samo stradanje, recimo u ratu, ti živite sa tim ljudima od 30 dana, 28 dana sa njima dišete i sasvim drugačije to doživljavamo. Recimo, to je vrlo stresno, vrlo emotivno. A kako, recimo, ne bi za nevolju čovjek zaplaka, na primjer, i kad je bio ono potres u Banovini, tada su mi suze na oči. Pa učinio bi sve da pomognete ljudima. Tu ljudi su bili nesebični i pomagali i tako dalje. A kamoli u samome ratu, kada on čuva mene, ja čuva njega. Da, Ivane, 115. imotska brigada, znamo 3. imotska bojna i sastava 4. gardijske brigade, perjanice našeg domovinskog rata. Kakva je bila reakcija po dolasku onih dan, dva, kad ste imali slobodno doći u Imotski, prepričavati te događaje u krugu od 100-200 km od Imotskog, nije opaljen metak, no Imoćani su boj bili na svim bojištima. Kakva je bila reakcija ljudi, vaše rodbine, vaše obitelji? Ljudi su nas dočekivali sa jednim poštovanjem. Premda je bilo, ajmo reći, konkretno u nas u Imotskom, takvo je raspoloženje tog stanovništva, a što se tiče na nekim drugim dijelovima, bilo je i drugačijih percepcija toga svega. U samom ratu sam načuo od nekih ljudi da će biti stigmatizacije i branitelja i toga svega, što se i obistinilo, nažalost. Da, sad ste vi gotovo pa načeli nekoliko mojih pitanja, podpitanja. Ajmo, ostavimo to za kraj. Vi sada ste u
kao vijećnik udruzi Hrvatskih branitelja Domovinskog rata 115. brigade. Hajmo nešto o vašoj udruzi, koliko ima članova, tko su ti ljudi, tko brine o udruzi? Ima negdje oko 12 članova, to su ljudi volonteri koji su nesebično zalažu za brinu se o obljetnici same brigade, obilaze ova mjesta stradanja, komemoracije, pomažu tim ljudima pismenima, savjetima i tako dalje. Ono u okvirima svojih mogućnosti. Ono što je na razini države, to država treba odraditi. Znači, mi smo neprofitna organizacija i tako. Da, evo imam podatak, vjerujem da je točan. Tajnik udruge, spomenuo sam na početku, Mario Divić, kaže mi se jedan i petkom da je na raspolaganju osobno, ali non stop je bdije na svojom udrugom. Primjerice, prošle godine 402 zahtjeva, točno tako piše, mi je Mario napisao, za nekakvu vrstu pomoći vašim prijateljima, suborcima, ratnicima. Da, da. Mario je stvarno neumoran na dispozicije svima nama i vijećnicima, a i recimo ostalim braniteljima koji se obrati za pomoć. I on i predsjednik udruge i zamjenik i tako dalje. I mi ostali članovi vijeća prema potrebi kada treba uskočiti, negdje treba otići, mi to odradimo. Da, bivši predsjednik, vaš prijatelj i naš uvijek prijatelj, jasno, zbog političkog angažmana je odstupio naš Mario Kujundžić, čovjek se politički aktivirao, imamo sad vršitelja dužnosti Puljiza, je li on još uvijek vršitelj dužnosti, da li je on stupio na... Vršitelj dužnosti do izborne skupštine. Znači, kada bude izborna skupština, onda ako se bude kandidirao, vidit ćemo kako će glasati... Većina? Većina, da. Da. Demokracija je zastupljena u punom obimu u vašoj udruzi. Samo u početku je demokracija u brigadi zastupljena. Mnogi su Imoćani, Ivane, ginuli na svim bojištima, rekli smo nekoliko puta. Znamo našeg Velimira Đereka, našeg Velu sa Sajmišta iz Vukovara. Redovito posjećujem grad heroj Vukovar. Idete li vi svake godine na obljetnicu u Vukovar, često? Svake godine, ili može se reći gotovo, nekada ako sam spriječen ne odem, ali mislim da je to dužnost svih branitelja da očuvaju uspomene na Domovinski rat i da promiču vrijednosti Domovinskog rata. E sad, jeste li vi osobno bili ili vidio sam dio vaših pripadnika u Hrvatskom kraljevskom gradu Kninu, evo prije par dana na jedan dostojanstven način nazočio sam proslavi u Kninu, jeste li vi bili, kako ste vi to vidjeli? Nažalost, ove godine nisam bio lani zbog epidemioloških tih mjera. Ali ću svakako nastojati, ako bude zdravlja, do godine biti tamo. Kako se doživjeli govore predstavnika braniteljskih udruga pukovnika Rehaka i kako komentirate izjave naših dužnosnika državnog vrha, predsjednika države, vlade, sabora? Vjerujem, ako ja mogu prejudicirati, da biste rekli iz vaših usta u Božje uši, daj Bože da se pola onoga obistini što je rečeno na Bini. Slažem se, apsolutno se slažem s tim. Moram vas nešto upitati, mada nije možda ni mjesto, ni vrijeme, ali evo, zaista vas moram upitati. Ovi dana smo u Hrvatskoj svi osupnuti najavom nekakvih novih optužnica koje je prije par dana komentirao i na Sinjskoj alci i u Kninu naš državni vrh i predsjednik države. Kakvim se sad optužnicama radi? Što se u stvari zbiva? Kakve imate vi informacije braniteljske udruge? Što se tiče ti informacija, baš neke nema, ali ono sve iz medija. Predsjednik se po meni postavio zrelo kao državnik.
I premijer isto tako je odbacio svaku tu pomisao na to, a u ostalom ne vidim uopće uporišta od strane BiH da procesuira te naše ratne zapovjednike. Drugim riječima, da ona kriminalizira samu akciju Bljesak. To je više politikanstvo. Da, pa vjerujem da nisu u BiH zaboravili na sporazum Izetbegović-Tuđman, potpisan ovdje u Vili Dalmacija, par kilometara od naše televizije, kada je izričito na zamolbu predsjednika tada Bosne i Hercegovine dr. Franjo Tuđman potvrdno odgovorio: Hrvatska vojska je spasila Novu Srebrenicu, novi genocid. Nije se radilo o danima, o satima, radilo se zaista o minutama. Tako je. Hrvatska je vojska tu odradila veliki posao, znači spasila je tu genocid u Bihaću i uz pomoć postrojbi Hrvatskog vijeća obrane i armije i BiH uspjeli su potisnuti neprijatelja prema, pa čak bi mogao reći, čak i iz Banja Luke su oni bili u opasnosti? Bila je gotovo, moglo se ući u tu Banju Luku, ali je došlo zapovjed izvana da se ne ide dalje. Da, zar nije u akciji Bljesak naša hrvatska mjesta, zar nisu granatirana iz teritorija današnje BiH? Da, i sada sad postavlja se pitanje, ja bih postavio pitanje otkud pravo, recimo, da neko pomisli da se Hrvatska ne bi smjela braniti ako granitira neka vojska. Ne mora biti to BiH vojska, ali neke druge države, u ovom slučaju Jugoslavenske narodne armije, da granatira na položajima u Hrvatskoj. Hrvatska vojska ima po međunarodnom pravu sva legitimna prava da uzvrati na vatru, pa čak i da uđe u dubinu od tog teritorija, da bi se negdje oko 20 km ili nešto više, da bi se mogla obraniti. Zaštiti svoje pučanstvo i samo. Kako vi sad očekujete reakciju hrvatskih vlasti? Ja očekujem da će oni se voditi nacionalnim interesima samih ovih ratnih zapovjednika i da su prozreli namjere optužnice, znači koje su politikanske, da se optuži, nije njima cilj tih ratnih zapovjednika, nego, znači, ako njih optuže, znači, oni bi to proglasili da je to zločinačka sama ta. Da, vraćamo se opet na one haške optužnice, na genocid. Upravo to, jer nisu uspjeli Oluju kriminalizirati, onda bi tili I sad, mjesec. Gotovo nakon četvrt stoljeća, nakon više od 25 godina od Domovinskog rata, pa dokle više? Ja mislim da mi trebamo kao Hrvati biti jako, jako oprezni i da se trebamo naoružavati, ne da bi koga napali, nego da se možemo braniti. I neka ljudi pročitaju memorandum Sanu 2 i sve će im biti jasno. Da, ajmo mi u posljednje 3-4 minute emisije, moram vas upitati, rekli ste malo prije, satniče, da niste vi oduševljeni onom situacijom nakon Domovinskog rata, da se Hrvati, branitelji naši i vi, jasno s njima, borili za nešto drugačije stanje. S čim ste zadovoljni, s čim niste zadovoljni? Mi smo dobili svoju državu. Znači, to je nama bio osnovni primarni cilj. Stvar je na demokratskim tim izborima da dobijemo vlast koja će urediti tu državu po mjeri čovjeka.
Znači da bude država dostojna življenja i za svakog čovjeka bez obzira na nacionalnost i to je, mislim, bio cilj svakog branitelja. Znači da imamo dobar standard, da dobro živimo i tako. Jel se po vama moglo bolje? Jesu li hrvatski branitelji dijelom zbog svoje pasiviziranosti krivi? Tako je. Nisu oni krivi ništa, ali sam dokaz ovoj mojoj tvrdnji je to samo samoubojstva tih hrvatskih branitelja koji su bili nezadovoljni situacijom, pa i ubojstvo nekih političkih odličnika i tako dalje. Evo, te to mislim na ovoga Bušića. Dobro, to su sad neke druge teme. Tako je, tako je. Da, nažalost. Znači, čovjek je bio razočaran, ali svejedno je apelirao na cijelu javnost i na cijeli narod da se Hrvatska pošto po to očuva i da se uredi onako kako treba biti pravna država. Pa evo sad pri samom kraju emisije, na što biste vi, Ivane, u ime vaših pripadnika 115. brigade, u ime Imoćana koji su branili našu domovinu, na što biste vi apelirali, kako biste vi poruku uputili vašim suborcima, prijateljima, hrvatskoj javnosti? Mi smo svoju državu dobili sa silnim žrtvama, uz velika razaranja od strane neprijatelja. I na nama je da tu državu uredimo onako po mjeri čovjeka i da bude ona država poželjna za život svima nama. Znači i Hrvatima i svima onima koji u Hrvatskoj žive. Evo, na samom smo kraju Ivane emisije. Što reći za kraj? Hvala vam evo što ste potegli iz vaših Hrčevana, iz Podbavlja ovdje do našeg studija. Želimo vam sreću, zdravlje, zadovoljstvo. Vidjet ćemo se, ako Bog da, zdravlja i u Kninu i u Vukovaru, dogodine opet 29. srpnja. Pa ćemo se vidjeti na memorijalu Josipa Jovića, našeg viteza, prve žrtve Domovinskog rata. Hvala vama na pozivu i pozdravio bih sve gledatelje TV Jadrana, sve branitelje, a posebno branitelje 115. brigade i obitelji poginulih hrvatskih branitelja. Da, evo, na samom smo kraju emisije. Evo, ima neki poklon za vas. To je jedna milenijska fotografija. Evo ga, evo kamera. To je milenijska fotografija od našega Šime Strikovana. I lijepo našim... majica 115. brigade. Evo naše majice 115. brigade. I kapa. I kapa, isto naše 115. Hvala vam lijepo i sretan vam put. Hvala lijepo. Evo, na samom smo kraju, prišli smo 115. brigadi. Sutra je blagdan Velike Gospe. Večeras pripazite nakon ove emisije rijeke hodočasnika hrle prema Marijanskim svetištima, ovdje najbliže naše u Sinju. Pazite kako vozite, pazite na naše hodočasnike da to sve protekne u jednom dostojanstvenom tonu kako taj sam blagdan i doživljava. Za kraj pozdrav domovinskoj iseljenoj Hrvatskoj, pozdrav pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, pozdrav obiteljima umrlih, poginulih i nestalih hrvatskih viteza, uvijek i sve za Hrvatsku, našu jedinu i vječnu Hrvatsku, nikom ni za što. Na koncu pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, ma gdje god bili.